Kada sam snimao ovaj serijal, vozio sam se po sjeveru Bosne dolinom rijeke Une i nikad neću zaboraviti scenu kada je jedan čovjek ispijao konzerv zajedno sa svojom ženom i onda tako lijepo i lagano uzeo tu konzervu i bacio u rijeku Unu. Na neki način to najbolje pokazuje današnjeg modernog čovjeka u Bosni i Hercegovini. Kako se odnosi prema prirodi, kako se odnosi prema kulturnom nasljeđu, istoriji. Nije nam bitno šta je bilo iza nas. Potpisi su na spomenicima, smeća je svugdje, čak i u toj rijeci Uni, u centru grada Bihaća. Ovaj dokumentarac je i nastao zbog toga da pokaže da su ovdje živjele i druge civilizacije, da su se rađale, trajale i da su nestajale i da mi nismo pretplaćeni na opstanak. Nekako sam imao zabludu i vjeru da ništa nije bez veze, da je sve sa smislom i da smo mi na ovom malom mjestu toliko izmiješali elemenata da ne moramo nigdje ići dalje, da imamo na jednom malom mjestu cijeli svijet i da nas to može samo oplemeniti. Ali vrijeme je pokazalo da to nije tako i da sam samo bio u zabludi. Ne samo ja, nego i jako veliki broj ljudi. Da su mostovi nepremostivi.